Zato i Nedeljko Todorović tu sa nama. Ono čime se on bavi, sad sam treba da kažem, nije baš toliko akutno. Kako nije akutno, radi nam u glavi svaki dan. Crveni alarm. Nedeljko, ovako, sad prvo da se mi porazgovaramo. Oči u oči, ovako. Skini naočare, ne skidaj naočare. Pa vidim ja na blizinu i bez naočara. Sad ti kažem, kad si bio ovde kod nas, ja se onako katastrofično, ekstremno, udri, bit će ovako. Ma neće ništa biti, kažem, ni kiše, ni ovo, sve će da bude okej. Sve to kao u zadnjih 100 godina. Što se svih 100 godina svalilo u ovih 10 dana? Ovo je recept za majsko i junsko vreme. Tačno po receptu ide. Daj ti meni recept. Koji je recept? Gledaj, i crveni alarm, i velika količina kiše, i tako ekstremna promjena vremena, od hladnog ka toplom, sad ja ću kažem teško, a ti mi objasni, od teško ka ono, ne da ti da dišeš i onda se... Sparina, da. Ajde nam reci to, recept za majsko vreme. Isto kao i junsko, znači veoma promenljivo. Zdravko Čolić je pevao u svojim pesmama Majsko sunce. Izgleda se ipak u ovih posljednje vreme promenilo to majsko vreme, a ti kažeš sad majski recept. Majski recept je da najviše padavina kod nas u Srbiji, pogotovo u Beogradu, ima u junu i maju. Pa onda u julu i avgustu opada količina. S tim da u julu i avgustu raste broj dana bez, da kažem, padavina, bez pljuskova i toplije vreme, a onda u manjem broju dana ima tih karakterističnih pljuskova, tako da, na primjer, u julu i avgustu iz 2-3 pljuska padne neka prosečna mesečna količina padavina. A u maju i junu je veći broj dana sa kišom, to je s pljuskovima i grmljavinom, tako da između tih pljuska udene se nekoliko onih toplih dana sa nekom nadprosečnom temperaturom koja je ona bila u nedelju 34-35. Ponegde i 36. Došao si iz ove okrugli 100. Sad neće da te pustimo odavde dok mi sve ne razjasniš, zato što, gledaj, kad ti tako pričaš, sve izgleda kao jasno. A onda nam dolaze one katastrofične slike. Iz Rima, sa juga Evrope, iz centra Evrope. Velike količine padavina. Ulice zatrpane vodom do polovine prvog sprata. Bujične poplave. Bujično ili gradske poplave. Eto, do čega je to ako ti kažeš da je sve normalno? Pa zato što je to već zabeleženo. Kad zabeleženo? Unazad godinama, decenijama, stotinama godina. Pa što ne vide smo to toliko... Zavisi. Mi smo obraćali pažnju, šta? Tačno, na primjer, i to. Hoću da kažem da mediji posljednje dve decenije donose informaciju na ruke, tako da kažem, i onda to deluje da ne znam kako se čuda događaju. Ali to je karakteristika vremenskih prilika od uvijek bila takva. Sada ne nabrajam prilike i kod nas. Pre 2 godine, ajde da kažem u sred leta, u avgustu, ili je bio kraj jula, izvinjam se, bila je tolika kišorina da su Zemun i Novi Beograd bili pod vodom, spasavali su ljude iz auta. To je lokalni pljusak, a drugim delovima grada je bilo manje i nije bilo bujične poplave. Ali to veče policija i službe vatrogasne su spasavali ljude iz auta. To se još nije ponovilo ove godine, to ne znači da neće. Ne, ja se potpuno slažem da u zadnjih 10-15 godina to jeste činjenično stanje, ali se ne slažem da je tako bilo. Pa evo sad ću ti kažem, evo čak i iz pesama onih dečih, prolećni pljusak. Sad kad krene, ne, sad kad krene... Nije dobro, nije dobro. Sad kad krene, ja vozim bicikl, ti trčiš svakog dana. Ne, svakog dana. Kad krene prolećni pljusak... Ja se sad u posljednje vreme uopšte se tome ne obradujem, tako je malo kišite, sastavljaju gromove odakle stigne, ne znam da bežiš. Dum odavde, ono, električna pražnja onolika, da stvarno, ipak postoje neke nove instance ovog vremena što se vodi kao proleće. Ne. Čekaj, imam ja ovo neće. Ja ga puštam tebi. Samo matematika malo i obra. Podaci unazad 100 godina, kad se uzmu one maksimalne dnevne količine padavina, od jednog pljuska bude od nekog leta 40, 50, 80, nije ni bitno. Kad se pogleda to lepo statistički se uradi se taj trend da li ima promjena i ta analiza pokaže da nema promjena. Znači, bilo je i pljuskovo i grmljavina nepogoda i pre 50 godina i pre 100 godina i tako dalje unazad. Znači, to je naša klima. To što nešto u nekim godinama malo je temperatura viša, ali doći će ona koja će biti malo niža i sve to tako ide. Ali to su toliko mala odstupanja da ne može da se nazove da je neka suštinska promjena. Znači, to je karakteristika naše klime. Drugo je da smo mi možda negde u tropima, pa tamo je ono monotono, uvijek isto i po šablonu. Kod nas postoje velika odstupanja. Kod nas baš zanimljivo. Pa zanimljivo je. Pa to je kod nas je zanimljivo vreme, to pričamo. Jel čak i ta električna pražnjenja, koja ćeš da kažeš da nisu izuzetak ili ekskluziva ovog vremena, jer se govori da se brže zemlja zagreva zato što zbog ugljenja. Opet ja obacim ugljenje. Nema to veze s tim. Ništa nema veze. Ne, elektrika, grmljavine i tovna elektrisanja i ionosfera, to je struja u atmosferi, mi živimo prvo u električnom polju, u magnetnom polju i tako dalje. Sve što pospešuje tu, da kažemo, grmljavinu, dolazi sa sunca u vidu sunčevog vetra sa velikom količinom naelektrisanih čestica svih hemijskih elemenata. One pumpaju, obnavljaju naelektrisanje u ionosferi, stratosferi, pa i nižim delovima atmosfere, to je ova troposfera što mi zovemo, ajde da kažemo, živimo. I onda to bogatstvo tog naelektrisanja, to je struje u određenim uslovima, sad da ne objašnjam, trebala bi stručna predavanje. A misliš nismo dovoljno pametni sad? Oteglo bi se priča. Jasno, jasno. I onda ta struja... Samo ti pitam, je li sad neka specijalna, onda drugačije ću da postavim pitanje, je li sad neki specijalni period u tom položaju zemlje prema suncu, otvaraju nekih sunčevih polja prema zemlji? Ja ipak stojim kod toga da stvarno ta električna praženja, pa ja nisam bio svestan toga u prethodnim dekadama svog života, a ima ih. Radio sam analize i broja grmljavina i raspodela u toku dana. Ma ništa se nije promenilo u tom smislu. Sad bi se ja mogao da pozovem kad sam ja bio mali. Ajde, to nije stručno rečeno. Nemoj ni ti ni ja davno. Kad Nikola nisi išla put. Kad sam bio mali, isto je grmelo i padalo i pljuštalo, pogotovo kad odem negde u selo kod baba i deda, zatvoriš se u kuću i čekaš da prođe. E, tako i sada. Ili kanalizacija bila bolja, ma nešto je bilo drugačije. Nisu bile ove reke po ulicama, pa toliko se... Jesu. I to je kaj... Evo, ja sam išao u 4. gimnaziju. Evo sad primjer. Ono sećanje, neću da kažem instrumentalni, nego sećanje. Znači, ja sam išao u 4. gimnaziju na Dedinju, dole u Drajzerovoj ulici, ona je strma. Znam. Početkom školske godine, kad sam bio prvi razred, znači pre pola veka i više, bila velika pljuščina, što bi rekli, ono užas kako je. Čitava ulica bila razrovana, nije moglo se prođe autima, koliko je, ali izbrdica je bila, tamo ona je bujica, nosi sve. Znaš što je moj razlika i samo to hoću, neću da, ja tebi verujem, ti si stručan, ja samo da govorim utiske i ono emotivno se odnosim prema ovome što se dešava. Očekivano bi bilo da kažeš, stalno je to bilo potopljeno, jer ja imam utisak da sad s vremena na vreme je nekako intenzivnije i češće. Samo mi se to čini. Ne, analiza pokazuje da nema suštinske promene u intenzitetima. Dobro, hoću onda ovo da te pitam. Ajde samo, nisi stručnjak. Prvo hoću da ostavim kod gromova, pa ti pitaj crvenjarom. Kada smo u prirodi sada? Ali ozbiljno te pitaju. Sigurno te pitaju ljudi. Je li sad bezmedno biti u prirodi? Znaš, kad kažemo prolećenje pljusak, kreće grmljava, pa se sklonimo tu negde, pa će prođe. Imam utisak da... Grmljavina, to jest grom, u širem smislu, je potencijalno opasna pojava. Znači, ne treba se šaliti sa time. Znači, najbolja je preventiva. Kad se čuje vremenska prognoza, danas popodne biće lokalno pljuskova grmljavina, nepogoda, ne treba ići u neke poljoprivredne radove, u planinari da šetaju, bilo ribolovci, bilo gde da se ide na otvoreno. Na otvoreno, znači ne grad. Da, znači može da se ide, ali da se onda prati situacija koliko je daleko, ima sad na sajtu, imate informacija o udarima, to jest mestu gde se javlja grmljavina, pa vidite snimak radarski, onda može se prati kud se kreće oblak i tako dalje, pa i da se skloni na vreme. Znači, ako se odluči da se negde ide, mora se pratiti informacija, ali najbolje ne ići ako nema neke silne potrebe. Prema tome, opasna pojava, to znači, evo, u Srbiji godišnje, nažalost, pogine od groma, udara groma između 10 i 15 ljudi zbog svoje nesmotrenosti i neozbiljnosti, znači lična odgovornost, čekaju u zadnji čas, sad ja imam primer sa sela, ljudi, ono, žao im je da seno pokisne ili ne znam šta, u zadnji čas da to spremim i, nažalost, ljudi poginu. Udara grom najčešće u neki usamljeni objekat ili usamljena kuća, koliba u planini ili usamljeno drvo je najčešće slučaj, ali usamljeno veliko drvo. A kad si nadi, gde da bežiš, pošto to se toliko brzo razvije da ne znaš gde ćeš? Samo malo udublja među ono drveće. Među više gušću šumu, kao kažem. Aha, ne pod usamljeno. Ali nikako usamljeno, ne usamljeno nikako, nego taj, kako bih rekao, šumovitiji deo da ima više šume drveta, ali ne uz najveće drvo, nego možda neko manje i tako dalje. udara grom i u obično tlo, evo ovako napolje u livadu, u zemlju udara, udara u površinu vode, znači nema nikakvog, kako bi rekao, objekta koji štrči nego. Zato što talno elektrisanje se prostire duž linija, to je skreće se duž linija magnetnih linija. A ta magnetna linija malo šeta i kad nađe neki objekat koji štrči, preće u njega da udari, nego u neku ravninu. Najbliži spoj da se isprazni električni. Čovjek zna da, mislim, zna čovjek. Mislim, čovjek možda strada ako je sam u polju, znači, ili na površini vode. On je potencijalno veća opasnost nego da je negde u nekom šumarku, da neko će za kuću i tako dalje. Znači, rizik je veliki i najbolja je zato i preventiva. Znači, više nije šala. Sad ste ti dobro skrenuli pažnju. Ajmo prvo ovaj crveni alarm. To se odnosi prvenstveno na količinu padavina. Aha. Prvenstveno. Dobro. Ima i za grmljavina, mislim, naranđasto. Nije ni bitno. Može neki put, baš kad je velika nepogoda, onda se stavi crveni upozorenje, takozvani crveni meteor, i za jaku grmljavinu, u nepogodu generalno, sa pojavom grada i tako dalje, ali u principu ovo se odnosi na veću količinu padavina. Znači, sada letnje padavine su kratkotrajne, ono najčešće 10-15 minuta, pola sata, kad se izruči polumesečna ili mesečna, pa čak i dvomesečna količina padavina, normalno ne u svim mestima, nego tamo gde se zadesi taj oblak. Da, dosta Srbije u tom sad. To je od sutra, ali tako? Ne, već i danas. Već i danas. Da, da. Ali kažu da od sledeće nedelje, od srede, ide opet neko crveno slovo u meteorologiji. Ali crveno slovo ne kao praznik u crkvenom kalendaru, nego kao nešto što treba da nas plaši. Pa nema. A šta je sada? Rekli ste, evo sada. Šta je sada? Ne, ima grmljavinih oblaka u Bačkoj, ima dole po Šumadiji, kreću se i grmljavinski oblaci, ajde da kažemo tamo iz Bosne, Podrinja, pa idu preko Šumadije prema Rumunije, tako da to je vodeća struja koja ih prenosi, tako da kažem. I usput, neki se ti grmljanski oblaci slabe, gase se, a niču novi. I zato je nemoguće unapred toliko predvideti tačnu lokaciju gde će biti najžešća, kako kažem, najjači intenzitet pljuskova i grmljavina. A pri ovakvim pljuskovima, to u roku od nekoliko desetaka minuta padne kiša, mi volimo kad pada od 11 do pola 2. To je idealno. Tako da je to priroda i ništa tu nema nekih noviteta. Samo mi kako pristupamo, kako tumačimo stručno ili kako neko subjektivno doživljava. Sad ćeš da viš šta je novitet. Idemo novitet. Prvo, da kažem. Kod nas se tome ne pridaje puno značaja, ali ovo mi je za muvu. Nemoj da plašiš čoveka sa tim papirom. Ne, ovo je za muvu. Leti mi po meni da koncentrišem. Kada ću je ubiti? Dobro, evo ti. Ali da je ubiješ, videla sam joj po tebe. Ne, ona se zove Radmila, ti si od skoro ovde. Mi Radmila imamo 3 godine, kad Radmila vidi gosta koga voli, ona dolazi kod njega. Radmila je dosadna, nepodnošljiva. Ko zna kako Radmila misli o tebi. Ne, šalom na stranu. Ja se nisam dosta šalio. Trebalo bi. Vi nama dođete kao psihijatar, sve nam ublažite i onda se mi raspoložimo. A nije da ublažim, ja pričam realno. Ili dobro, vi ga realizujete, ali smanjite nam dramu. Razumem, ali nama ublažite našu dramu. Ali šta nije drama? Godinama sam živjela u Nemačkoj i oni tamo strašno pridaju značaje tom globalnom zagrevanju i stalno deca u školi uče da ako se samo za pola stepena, dobro, to je ekologija, oni kažu. Nije ekologija. Nije, nego je meteorologija. Nema to veze sa ekologijom. Dobro, šta god daje, oni kažu, ako je za pola stepena se podigne temperatura vode, to drastično izumre. Jedna biljčica, to je jedna životinjica u lancu, iskreno menja se, ceo lancu, da to ostavlja kažu. Ali ja, evo, naslovu našeno, evo, Nemci ludi, mi normalni, kaže, verovatno je prekasno, pale se alarmi u Njujorku, Šangaju, Londonu, da topla okeanska voda koja ide ispod nekog čuvenog lečara koja je veličine Floride ne može više, svi naučnici tvrde da ne može više da se zaustavi. Jedno ostrvo, ne mogu sad da mu nađem ime, ima još samo 20 centimetra, znači iseljeni su ljudi. Je to golfska struja od Meksičkog zaleva ka severu ili neka druga? Pa ne znam koje struje, Hivaja Ites se zove, je glečer, a ostrvo je isto nešto tako. U svakom slučaju sve to povezano. Ne, to je na Antarktiku. A što se pala alarmi u Londonu, Njujorku, Veneciji? Može im se. Nema veze s tim. Stvarno? Pa normalno. Njihove naučne elite su zapalile alarme u kontekstu zagrevanja. Oni kažu svim primorskim gradovima širom sveta preti katastrofa. Ma jok. Ne. Ne može to tako. Pisalo je i u Kremanskom proročanstvu. Ma dobro, uvažavam ja Kremansko proročanstvo, to je dobro. Ali Nedeljko, ajde nam onda ozbiljno recite, šta se to promenilo ako se ništa nije promenilo? Ne, nisam rekao da se ništa nije promenilo. E pa zašto su onda topne glečeri, zašto se... Suština je u tome da se... Zašto nestaju koralni grebeni, što nestaju... U tom pojmu klimatske promene pogrešno je što se govori da čovek menja to. A ko menja? Pa priroda sama od sebe ide. Priroda ima svoje zakonitosti. Čovjek je trunka, on ne može ništa da uradi. Čak i ovo što pojedo smo pola sveta, ni to nismo ništa. Ma ništa, to je zanemarljivo. Za energiju koja obasjava, ne kažem, dolazi na zemlju, je energija sa sunca. To je čovjekova energija koju je proizveo u toku čitave ove svoje civilizacije par hiljada godina, dođe u toku dan i po dva sa sunca. Neuporedivo, ne može, prosto je neuporedivo. Kao da bi komarac bocko slona, pa će on sad nešto da mu uradi. A šta je onda suncu u posljednjih 10-20? Ono već milijardama godina. Ne, ali sad te promene, zašto su te promene? Pa zato što je karakteristika planete tamo ključa, hemijski elementi, prosto je nuklearne reakcije, pa kao rezultat toga i sunca, ono je, ne kažem, plazma, izbija plazma, pa onda ono kad izbije dolazi do eksplozija u određenim regionima na suncu, dođe do eksplozije, izbacivanja na elektrisanih čestica, ono što pričam, to se širi međuplanetarnim prostorom, dolazi i do drugih planeta, ne samo do Zemlje, ali kad dođe na Zemlju, ona ima svoje posledice u smislu vremenskih prilika, neprilika i drugih svih događanja koje postoje na Zemlji. Znači, Zemlja živi od energije sa sunca. Kad ne bi postalo to pražnjenje na Zemlji u vidu kiše, nepogoda, zemljotresa, vulkana i tako dalje, sama zemlja bi eksplodirala, ali pošto postoji određena ravnoteža. Ali dobro, na zemlji se menjaju te vremenske prilike, to izvinjam se, klimatske prilike na vremenskim skalama od nekoliko desetina hiljada godina, što je Milanković lepo počeo. Kao mazam te onda se uhvatim na desetina godina. Ali tad se tek primeti da postoji neka promjena. Ali to opet nije zbog same aktivnosti sunca, nego zbog položaja zemlje u orbiti oko sunca. Jel mi stalno kupimo onda loše vesti pa se hranimo lošim vestima? Ne, one dominiraju u medijima, a iz određene tačke sveta se forsiraju. A, dobro. Sa ciljem da se narod plaši, da bude u strahu. Evo vam ruku. Ja od sad više, ma neću ni da recikliram vegani, samo neka mi se obrate. Ne, ekologija je zloupotreba ekologije. Znači, ona se pakuje u tu vezu, uvezuje se sa klimom, što stvarno nema veze. Zato što nam rade tamo dok sam živjela po tom zapadu. 5 kanti za đubre sam imala, Boško, za metal. Ne, dobro, to je higijena, to je u redu. Navodno to zagađuje. Jesi donela ti nešto od te kulture ovdje? Jesam. Pridržavaj se iste i ja ću da sledim to. Samo eksplozije. Ne, ima nešto i u toj kulturi. Ne, pozdravljamo ekološke mere, ali ne treba da brkaju sa klimom. E, oni su rekli da ja ti imam ništa u planetu. Ono što ne moraju oni da mi kažu, a što ja znam, a nisi doktor, nema ni veze, ali hoću da te pitam. Ovo vreme kao takvo, imamo utisak da stvarno nam jedno tona na leđima. Utiče. Imamo tonu na leđima i spori smo i teško nam je. Ali nije samo vreme meteorološko. Izvoli. Tako, hvala. Znači, kad su ekstremne vremenske prilike, kombinacija visoke temperature i visoke vlažnosti, kao što je primjer bilo u nedelju izraženo, pred ovu promenu, tako da kažem, ili zimi, kad je dosta hladno, pa duva košava hladna, opet uticaj na drugu stranu, je li tako? Ali u principu, u većem broju dana u toku godine, od 365 dana, takve ekstremne događanja su možda u 20-30 dana, ukupno. To znači da onih 300 dana ljudi imaju te gobe, ali nije od vremenskih prilika, sunca, elektrisanja, znači taj električno polje utiče na naš organizam. A i sad da kažem, svaka naša ćelija, da bi mogla da živi i da bi hrana došla u nju, mora da bude potencijalni napon između unutrašnjosti ćelije i spoljnog dela, da bi mogla hrana koja mi jedemo pa se prerađuje, da bi ušla u ćeliju. Skup ćelija ima svoje električno polje. Čitav naš organizam ima svoje električno polje, što podrazumeva i magnetno polje, ali su ovako. Stari naziv je oreol, je li tako? Postoje i snimci kako oko nas postoje. To naše polje, električno, reaguje sa spoljnim magnetnim poljem ili električnim poljem koje se menja, nije statično. Znači, u većini dana ono je normalno, a kad sa sunca dođe na elektrisanje, jače magnetno polje, takozvane magnetne bure, ono stvara dodatne mikrostruje, ili što bi rekli stručnjaci, indukuje, znači stvara naše mikrostruje u mozgu, mozak radi na struju, srce radi na struju i remeti taj rad. Znači, stvar je u suštini u većini slučajeva u elektromagnetnom polju i reumatičari reaguju. Sve ja to tebi verujem. Samo imam osjećaj da u posljednje vreme ljudi se jako žale i sad ti kažeš postali smo osjetljiviji i tako dalje, da je stvarno ta težina u obliku magnetnog polja koje stvara vreme ili magnetnog polja koje stvara sunce u odnosu na naše elektromagnetno polje nekako izraženja. Je li ili nije? Opet, pa ja kažem da nije. Onda samo mi starimo, ja onda definitivno sam ja ne mogu popodne, više ne znam kako se zovem, nikad nisam. Mladi ljudi, 18, 23 godine, uopšte ne obraćaju pažnju tu. Tek kasnije, tek malo kasnije. Šta zna tinejdžer šta je elektromagnetno pražnja? Kad ukupno imunitet čovjeka slabi, mislim to je neminovno, to je činjenica, nema tu šta da se zalažemo se. Ili bolesni ljudi, stvarno bolesni ljudi, oni su osjetljiviji mnogo. Mi ih zovemo meteoropate, ali u suštini manje su pod uticajem meteoroloških fenomena, ovo što sam pričao, ali više taj elektromagnetni deo ih načinje, to jest pravi im probleme. E, daj ovo, znači što nije ništa, što je sve isto, da mi vidimo kad je isto, da ništa će se desiti isto u narednom periodu. Ili bar slično. Ovo leto, ja imam utisak negde oko tu 20. juna prestanu ove kiše i onda krene kad se sunce zapali u igri da nas onako ogreje do kraja leta. Da tu nema igranka bez prestanka. Sad kad neko pita kako će biti leta, moj odgovor je toplo leto sa toplim danima i pljuskovima s grmljavima. To je šema. Nezgodno je, mislim nezgodno. Činjenica je da ne može unapred za mesec, dva do detalja da se to predvidi kojim danima, kom delu meseca. Vremenske prilike su prosto neuhvatljive. Prosto je nemoguće tako. Ne postoji metodologija. Postoji ovako u glavi neki pokušaj, ne u glavi, nego i praktično pokušaj nekih prognoza na duži rok i tako dalje. Ali je praksa pokazala da se to svodi samo na neko osrednjavanje. A srednja vrednost nije baš pouzdan parametar. U nedelju smo imali u Beogradu 35,5, evo sad imamo 24,5 stepeni, 10 stepeni. To ne može dugoročnom nekom prognozom. Je li bar to štetno po organizam? Ove nagle promene u 15 stepeni u jednom danu. Pa ne. Ma kalimo se, Boško, kako se kalio čelič. Ako je ujutro, na primjer, 18 stepeni i danju bude 33, 15 stepeni u jednom danu. Ujutru i u danu. Ovdje se temperatura promeni u roku od pola sata. Ali to je, naš organizam je decenijama i vekovima. Ja ću kao Piksi, onaj visoki presing, jedino tako da bi ja bitko. Ali naš organizam je naviko na ovu klimu. Kad bismo išli u pustinju. To je istina, ili u Nemačku. Ili u Nemačku, na primjer. Boš sačuo. I drugačije, oni su ljudi tamo navikli na svoju klimu, Eskimi su navikli na svoju klimu. Tako je. Mi smo navikli na ovaj režim ovde. Jesmo. I sada, samo u ekstremnim slučajima naš organizam se buni i sve dok se ne navikne. Mi smo sad imali neki dan prvi nalet vrućine, bit će drugi za 7-8 dana i onda već u trećem slučaju mi se kao... Tačno, pa normalno. Ma meni se to sviđa. Da. Meni se to, kako da kažem, sviđa kad uzem ono što mi treba. Dobro. Za svakoga ima, za svakoga ima. Shvatili smo samo, evo i kroz ovo smo shvatili da treba drugačije da iščitavamo ove i hoće, evo i zadnje. Znam šta će da ide ovih dana, kakvi će napisa budu mikroćelijske oluje. Jeste, pazite se! Kako se... Super, tako se. Super ćelijske, ali nije ni bitno. Super ćelijske. To su neki ovi... Ja odmah minimiziram štetu mikroćelijske. To su neki koji nisu baš diplomat, meteorolozi, ali vole da se proslave u medijima, pa onda to oni naglašavaju kako razumeju događaj. A taj pojam postoji u struci već 50 godina. Ništa to nije nepoznato. Dobro, samo smo sad otkrili pa smo pametni. Neću da ih prozivam imenom. Ne, vidio sam da si izašao iz studija u jednoj emisiji. Jeste, tako, da. A što on mi drugi osnovne škole? Ali to je... Stariji od mene 2 godine. Ne, to je pogrešno, kako bih rekao, doziranje informacije i više je plašenje naroda u tom smislu. Ozbiljno, najozbiljnije. Znači, treba neku informaciju što realnije dozirati, neće na ta superćelijska, to je nepogoda tog tipa, sa onim tornadom malim ili ti pijavicom, da zahvati svako mesto. Možda bude u 2-3 sela. 98% Srbije neće to da doživi. Znači, treba, kad se kaže u medijima, neko će od svojih gledalaca zvati, ide baš na njega. Da, naravno, ne. Znači, treba dozirati. To je najnezdraviji stres. Ili imaš utisak da je, kada su poljoprivrednici u pitanju manje grada palo ove godine? Ne, tek smo počeli sezonu. Pa kako smo počeli? Evo već leto pobraše se borovnice, maline se otišlo. Sezona sa gradom ide od kraja aprila do septembra. U junu najviše je u julu. Maline skoro da se beru, skoro su pred kraj. Borovnice skoro krenulo pred kraj. Ako zakasne ti gradonosni oblaci, posao ni nek padaju. Ali svaki dan imamo negde grmljavinu sa gradom, samo je pitanje koga će da zahvati. To su relativno uske zone. Mislim, većina poljoprivrednika ne doživi tu nezgodu, to je nesreću, štetu, jel? Ali jedan manji deo strada. Ali to je danak prirodi, znači ne može da se izvučemo od toga. Sviđa mi se ovo njega. Znaš šta, sve ove godine, mislim, mi smo uništili planetu, mi smo je upropastili. A to je tolika sila, ma kakvi. A ne mogu da utičem na te koji to rade. A sad kad shvatim, a mnogo volim, to shvatim dok je oluje, koliko smo mali. Pa mali, pa mali. Koliko je priroda moćna. I neka je tako. Jer bismo je mi, da možemo. Da možemo, ali ne možemo. Sigurno mnogo preuništili. A znaš šta, ti ako sada ne kreneš, nećeš moći da odeš kuće. Tako da, hvala ti puno. Jel voliš da iš u pozorište? Pa idem povremeno, ne tako često, ali neki put odeš. Samo ti kažem, da si išao u Atelier 212, gde si gledao od četiri najpopularnije predstave u poslednje vreme, na primjer Obraćanje naciji, pa da si gledao 64, da si gledao Sin, da si gledao ono najdugovečniju Ljubavno pismo, ovog gospodina koji nam je sledeći gost bi video u tim predstavama. Sad, da li je to sreća? Ili on se isto vodi kao to od pamtiveka je tako, ako si dobar glumac dolazi ti dobre predstave. Ne znamo kako je, ali prirodnim zakonom mi volimo da nam u emisiji budu ljudi s kojima možemo lepo da razgovaramo. Ti si jedan od tih. Zahvaljujem. Da ti kažem, i na visoki pressing si otvara. A imam argumente na sreću. To je problem. Hvala puno. Eto, i to smo vam rekli. Nema straha, čak ni od ovih super ćelija. Izbegavajte tu. Slobodno ti. Letnja nepogoda. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.